Lazio i HDSSB. U njemu navode kako su zbog teških vremenskih uvjeta, a posebice obilnih snježnih padalina, odlučili organizirati akciju pomoći starim i nemoćnima, koji nisu u mogućnosti čistiti snijeg pred svojim kućama i dvorištima. Stoga ih pozivaju da se jave na broj telefona 250 910 za područje Osijeka ili 099 862 0401 za područje Belog Manastira, nakon čega će dežurne ekipe mladih HDSSB-a izaći na teren i očistiti snijeg. No pozivaju i sve sugrađane da se prisjete svojih susjeda kojima je potrebna pomoć i dobro djelo učine već danas.